Dobar vam večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite i večera s nama, evo što donosimo u nastavku. Međunarodni je dan sjećanja na žrtve holokausta. Počast im je odana i u Virovitici ispred zgrade u kojoj je nekada bila sinagoga. Sezona gripe u punom je jeku. U Virovitičko-podravskoj županiji do sada je prijavljeno 300-tinjak slučajeva, no stvarni broj daleko veći. O gripi razgovaramo s epidemiologom Miroslavom Venusom. Umjesto drvenog kojim se posljednju godinu nije moglo prolaziti, na županijskoj cesti koja povezuje Budrovac, Lukački i Veliko Polje izgrađen novi armirano-betonski most. Uskoro će se ta naselja u općini Lukač povezati i asfaltom. Međunarodni je dan sjećanja na žrtve holokausta. Obilježava se diljem Europe 27. siječnja kao podsjetnik na isti datum 1945. godine kada je oslobođen Auschwitz-Birkenau, najveći i najstrašniji logor nacističke Njemačke. U njega je deportirano više od 1.300.000 ljudi iz cijele Europe, među kojima je bilo najviše Židova, a oko 1.100.000 ih je ubijeno. Povodom Međunarodnog dana sjećanja na žrtve holokausta i u znak sjećanja na 6 milijuna Židova stradalih u Drugom svjetskom ratu, zamjenica virovitičkog gradonačelnika Vlasta Honjek-Golinac i pročelnik gradskog upravnog odjela za društvene djelatnosti Alen Bjelica zapalili su 6 lampiona u ulici Matije Gubce u Virovitici na mjestu gdje je nekada bila sinagoga i gdje je podignuta dvojezična spomen ploča na hebrejskom i hrvatskom jeziku. U Virovitici je prije Drugog svjetskog rata živjelo oko 300 Židova, a rat je preživjelo njih 20-ak. Grad Virovitica već tradicionalno povodom dana sjećanja na žrtve holokausta 27. siječnja na ovom mjestu u gradu Virovitici gdje je nekada bila sinagoga koja je srušena za vrijeme Drugog svjetskog rata pali 6 svijeća u spomen na 6 milijuna Židova koje su nažalost u konclogorima nacističke Njemačke bili ubijeni i mučeni. Grad Virovitica je kroz godine ulagao i u obnovu židovskog groblja i u obnovu mrtvačnice i to će biti trajni spomen grada Virovitice na sve Židove koje su živjeli ovdje i na sve žrtve koje su poginule u Drugom svjetskom ratu. Sezona gripe u punom je jeku. U Hrvatskoj je zaključno s 22. siječnja zabilježeno oko 15.300 oboljelih od gripe, dok je u Virovitičko-podravskoj županiji zabilježen 281 slučaj. Na sreću nije bilo smrtnih posljedica uzrokovanih tom bolešću. Najmanje oboljelih je u dobi iznad 65 godina, koji se najčešće i cijepe. U Virovitičko-podravskom zavodu za javno zdravstvo utrošeno je oko 9.100 doza cijepiva. Kada se očekuje vrhunac sezone gripe, doznajemo u razgovoru s ravnateljem zavoda, epidemiologom Miroslavom Venusom. Doktor Venus, jučer je izašao podatak Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo da je zaključno sa 22. siječnja u Hrvatskoj bilo nešto više od 15.000 slučajeva gripe, od čega je 5 smrtnih ishoda bilo nažalost. Kako stanje u Virovitičko-podravskoj županiji? Da, znači ovo što ste rekli da je izašlo sa 22. Znači to je bitno napomenuti zbog ažurnosti podataka. Dakle, gripa kad krene epidemija, to je uobičajeno da se prijavljaju takozvanim epidemiološkim tjednima. Onda nemamo na današnji dan najsvježije podatke, već i mi imamo podatke koji koleriraju sa ovim podacima što ste rekli za Republiku Hrvatsku, znači zaključno sa 22. siječnjem na području naše Virovitičko-podravske županije imamo ukupno 281 slučaj prijavljen i ono što je najbitnije napomenuti, nemamo nijednu prijavu smrtnog slučaja. Koje su to dobne skupine koje su možda najviše sada zaražene, odnosno koje su najviše pokupile gripu? Dakle, uvijek moramo i reći da je to broj prijavljenih slučajeva. Naravno da je broj stvarno oboljelih uvijek veći, jer to i vaši gledatelji već jako dobro znaju, jer to se ponavlja svake godine. I ono što nas posebno veseli, a to je da one skupine stanovništva, znači starije od 65 godina, koji su po tome što su i najstariji u toj životnoj dobi osjetljiviji dio populacije,
Inače, najčešće iz tog starijeg dijela populacije se, da tako kažem, regrutira najveći broj kronično bolesnih. Znači, svi oni kojima bi gripa mogla uzrokovati jedno teže oboljenje, eventualno i smrtni ishod, oni su najmanje obuhvaćeni. Znači, od tih 281 prijavljenih slučajeva za ovo razdoblje, imamo svega 7 prijavljenih slučajeva u dobi 65 i više godina, što znači da cjepivo djeluje, jer to su upravo osobe koje se najviše cijepe i na taj način zaštićuju, jer znamo, jel, kad krene kampanja cijepljenja, da uvijek onda pozivamo upravo te kategorije stanovništva. S druge strane, najviše zaraženi su mladi, znači školska dob, odnosno radno aktivno stanovništvo, opet kod kojih je najveći broj onih koji su inače sami po sebi zdravi, dakle nemaju neke kronične podliježeće bolesti i logično oni se i najslabije cijepe. Kakav je općenito odaziv na cijepljenje kada govorimo o gripi? Pa moram reći da sam jako zadovoljan i htio bih se zahvaliti svima, posebno liječnicima u primarnoj zdravstvenoj zaštiti koji su zajedno s nama u zavodima za javno zdravstvo ponijeli najveći teret tog cijepljenja. Znači, od 9200 doza cjepiva koje smo dobili na području naše županije, negdje oko manje od 100 doza je ostalo kod nas u zavodu i mi još uvijek cijepimo, dakle, u Zavodu za javno zdravstvo u Virovitici utorkom i četvrtkom od 8 do 11, a u Zavodu za javno zdravstvo u Slatini srijedom od 8 do 11. Evo, ovim putem isto pozivam kogod još želi da se dođe cijepiti. A ove povratne informacije koje dobivamo od liječnika iz primarne zdravstvene zaštite govore da su oni svoje doze koje su dobili i potrošili. Evo, ukoliko netko sumnja na simptome gripe, pretpostavljamo da će ostati doma, a što mu činiti? Pa kao i za sve respiratorne bolesti, nažalost dvije i pol godine smo stalno savjetovali jer smo imali pandemiju bolesti COVID-19. Što se tiče epidemiološkog dijela priče, znači načina širenja, to je respiratorni infekt i gripa i COVID-19 i sve ono što smo pričali za COVID-19 u principu vrijedi u tom epidemiološkom smislu i za gripu. Dakle, ako netko ima simptome bolesti, poželjno je i dobro, preporučljivo, prvenstveno zbog njega samoga, da gripu ne podcijeni, već da je preleži, s obzirom da je virusna bolest, antibiotici ne pomažu, već je potrebna simptomatska terapija, ležanje, dakle treba dati svom organizmu vremena da se izbori i da savlada infekt. Eventualno, ako se situacija ne bi smirivala, potencijalno je moguća situacija da se, mi to kažemo, nekakva bakterija nakalemi na prethodnu virusnu bolest, pa to nazivamo bakterijskom superinfekcijom, to onda zahtjeva posjet liječniku i naravno eventualno propisivanje antibiotske terapije. Ono što je u epidemiološkom smislu bitno, to je da takva osoba koja je zaražena, koja ima simptome, ostane kod kuće i da ne ide među ostale ljude, jel, zbog toga što ih potencijalno može zaraziti, jel, kažem, respiratornim putem, a ako baš mora ići iz nekog razloga, poželjno je onda da izbjegava gužu i da stavi masku. Do kada procjenjujete da će trajati ovaj uzlazni trend, odnosno kada procjenjujete da će biti vrhunac i nakon toga smirivati? Teško je jako baš prognozirati, ali možemo temeljem prethodnih iskustava iz prethodnih godina, uz izuzetak izostanka gripe lani i preklani, jel, zbog COVID-a i nekih drugih stvari, ali sigurno da tijekom veljače još očekujemo uzlazni dio krivulje i onda tek negdje možda pred kraj veljače početno smirivanje. Ja se iskreno nadam tamo onda ožujak, travanj, da bi trebalo ići u smirivanje epidemije. A sam završetak, nekad mi znamo sporadične slučajeve i prijave dobivati čak i tamo u 5., 6. mjesecu, ali to onda više nije epidemija. Dakle, smirivanjem epidemije se ponovo ide na pojedinačno, a ne tjedno prijavljivanje. Hvala na informaciji. Molim. Drveni most koji je povezivao Budrovac, Lukački i Veliko Polje u općini Lukač, a više od godinu dana je bio neupotrebljiv, zamijenjen je novim armirano-betonskim mostom. Na taj su način spojena ta dva naselja, a stanovnicima put skraćen za 4 km. I to nije kraj ulaganjima u cestovnu infrastrukturu. Uskoro će se i asfaltirati nešto više od kilometra duga cesta koja spaja ta naselja. Može se pješice,
a može i automobilima. Novi most nedavno je dovršen, Budrovac Lukački i Veliko Polje sada su i cestovno povezani. Više od desetljeća govorilo se o tome projektu koji stanovnicima i jednog i drugog naselja olakšava život i skraćuje put za 4 km. Ishodovali smo građevinsku dozvolu, međutim evo u tom periodu se radilo neke druge stvari koje su bile prioritetnije, tako da jednostavno i onaj stari most još uvijek služio svrsi do prošle godine kada je on do kraja otišao, više nije jednostavno mogao, tako da evo sa zadovoljstvom mogu reći da se privela i ta priča kraju. Za tu je priču Virovitičko-podravska županija posredstvom Županijske uprave za ceste izdvojila 180 tisuća eura. To je tek jedna od etapa izgradnje nešto više od kilometra duge ceste koja povezuje Budrovac i Veliko Polje. Lani smo ovdje povezali općinu Gradina i općinu Lukač sa cestom Veliko Polje-Žlebine. Nastavak, možemo reći, tog projekta je bilo asfaltiranje, odnosno novi most ovdje koji je danas armirano-betonski, bio je drveno-željezni koji nije bio prohodan i evo treća faza ovdje u općini Lukač biti će iduće godine gdje ćemo također u proračun županijskih cesta staviti povezivanje Velikog Polja i Budrovca, dakle asfaltirat će se ova cesta Velikog Polja preko mosta pa do Budrovca. Kada se to napravi kompletno općina Lukač je povezana sa svim županijskim, svim državnim, svim lokalnim cestama, znači asfalt vodi do svake kuće u našoj općini, asfalt vodi do svakoga naselja, kompletno smo povezani, umreženi sa svim asfaltnim cestama. Takav se pristup, napominje župan Andrović, poklapa s ciljevima u cestogradnji koje su zacrtali u Virovitičko-podravskoj županiji. Prvi cilj je asfaltirati sva ona naseljena mjesta koja nemaju asfalt, a gdje se nalazi županijska cesta, i drugi cilj je bio spojiti sva naselja koja nisu spojena asfaltom, gdje je makadam, spojiti da budu asfaltirana zbog boljeg prometa samog stanovništva tih naselja. Na području županije još je stotinjak kilometara neasfaltiranih cesta, a neke od njih asfalt će dobiti već ove godine. Imamo još nekoliko projekata na području naše županije i u općini Crnac i u općini Zdenci i još nekim općinama koje su nam u planu za iduće godine, upravo da bismo povezali ona naselja gdje ljudi žive. Ostale županijske ceste koje ne prolaze kroz naselja niti ih povezuju, nije ističe župan, niti potrebno asfaltirati. Vrijeme će sutra u unutrašnjosti biti pretežno oblačno, a mjestimice moguće i malo snijega. Na Jadranu te u unutrašnjosti Istre i Dalmacije bit će većinom sunčano. Vjetar slabi umjeren, sjeveroistočni i sjeverozapadni. Na Jadranu umjerena i jaka bura, ponegdje s olujnim udarima, osobito pod Nove Lebita gdje može biti i orkanskih. Temperatura zraka na kopnu većinom će biti od -2 do 3, najniža na Jadranu kretat će se od 2 do 7, a najviša od 6 do 11 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike u većem dijelu unutrašnjosti bit će razmjerno nepovoljne. Tijekom cijelog dana na oblaka će kvariti raspoloženje te utjecati na radni elan i koncentraciju meteoropata. Uz većinom sunčano vrijeme, povoljnije biometeorološke prilike očekuju se na područjima uz Jadran. Osjet hladnoće pojačavat će jaka bura, pa je potrebno adekvatno se zaštititi. Idućih će dana biti djelomice, a na Jadranu i pretežno sunčano. Na kopnu još u nedjelju oblačnije, moguće i malo snijega. U ponedjeljak ujutro će biti hladnije, osobito na kopnu, a mjestimice je izgledna i magla. Vjetar slabi umjeren, sjeverni i sjeverozapadni, u utorak u goriju jugozapadni. Na moru umjerena, u nedjelju ujutro na sjeveru i jaka bura, u utorak slab sjeverozapadni, u Istri i jugozapadni vjetar. Jutro će biti hladna, a dnevna temperatura blago će rasti osjetnije na kopnu u utorak. Za danas toliko, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti. Uživajte u vikendu pred nama, a mi se ponovno vidimo u ponedjeljak. Do tada, lijep pozdrav!